teška utakmica, teško vrijeme. Ušli smo u utakmicu na najbolji mogući način, taj pogodak mi je. Imali smo još 3-4 dobre šanse i prvo, a također i drugo poluvrijeme. I na kraju nam se uvuču neke, zaredamo, pogotovo drugo poluvrijeme, 3-4 pogreške i nekako se uvučemo. Ne znam zašto uvučemo se na našu polovicu, ali nema veze, idemo se dobro regenerirati. Analizirao utakmicu što prije moguće. I na kraju najvažnije da smo prošli dalje. Da ste prošli dalje i ako kažemo nije bilo lako, čupali ste se i na kraju ipak iščupali iz ove situacije. Da, nije bilo lagano niti malo. Čestitam Renovi, dali su stvarno sve od sebe, moći svaka im čast. Ali imaju oni možda veći motiv te manje ekipe kad su veliki protivnici na terenu protiv njih, pa onda igraju s još većim žarom kao što su oni pritiskali s tim posjedom lopte i s loptom u nogama. Da, oni nemaju ništa izgubiti, oni se bacaju na glavu na svaku loptu, ali mislim da moramo dobro analizirati utakmicu i ništa, okrenuti se sljedećem protivniku, Nefći ili Galatasaray. Da, nema puno vremena, utakmice idu iz tjedna u tjedan, odgođen je susret sa Rijekom, to je ono što ipak ide u korist. Par dana je zapravo preostalo do te velike utakmice, putuje se vrlo vjerojatno, ne vrlo vjerojatno, nego zacijelo već i utorak, što znači da treba biti već spreman u ponedjeljak. Pitala sam Miju, kakve su vaše želje? Nefći ili Galatasaray super jaka momčad? Pa Galatasaray je velik klub, Turski velika, igra Ligu prvaka. Sad ne znam, možda je bolje izvući slabijeg protivnika, pa Nefći. Da se prođu play-off. Da imamo veće šanse da prođu play-off, ali koja god utakmica bude, mi ćemo dati sve od sebe, dati maksimum, pa kako bude.